Ja sam zadovoljan što je ovo riješeno mirnim putem, jer uz upotrebu velike tehnike bilo bi puno žrtava i na našoj strani. Oni su dovedeni u takvu situaciju i to je sada, mislim, riješeno stvar. Kako se vi osobno osjećate u ovom trenutku? Pa trebali bi se staviti u kožu vojnika koji slavi nekakvu pobjedu i onda se zna kako se osjeća. Vesela, radosno. Bio je strašno ponosan, a mi kad smo to gledali, moram priznati da nekako bilo ga je tako prekrasno vidjeti konačno onako kakvog smo ga mi znali, onako nasmijanog, otvorenog, s onom iskricom u oku. Da, mislim da je bio jako sretan u tom trenutku i jako ponosan. On je bio izuzetno skroman čovjek, nikad se nije gurao u prve redove u smislu u javnosti i tako. Stvarno ga je krasila jedna skromnost i poštenje. Ja ću ga pamtiti po potpisivanju predaje korpusa i njegove cigarete u ustima. I tako je dobio raport kakav niko nije dobio u Domovinskom ratu, da mu se predaje korpus koji je izgubio bitku. Ono što o njemu neprijatelj misli, ili je mislio, najbolje je rekao u tih nekoliko rečenica Bulat kad mu je predao prijavak. Sada smo negdje saznali ovdje, ali sve informacije moramo provjeravati, da su i vaši vojnici koji su se predali sada slobodni građani, da oni već odlaze. Da li je to jeste, general Stipetić je to garantovao i jednom tačkom u sporazumu koga smo potpisali je donešena takva odluka, znači da i oni mogu ili ostati ko hoće ili da idu van ove teritorije. Mislim danas da je netko drugi umjesto Petra Stipetića u tom trenutku se zatekao tamo, da se prijavak ne bi dogodio. Dogodila bi se predaja. Možda. Na ovaj ili onaj način, ali prijavak mislim da ne bi. Oni su svi znali kakav je Pero Stipetić. I ja vam to garantiram da je on bio stvarno general, oficir i džentlmen i jako je puno dao za državu Hrvatsku. Jako puno. I to svako može staviti ruku na srce i biti objektivan i pokloniti se tom čovjeku. Petar Stipetić rođen je 14. listopada 1937. godine u Ogulinu. S njim je u osnovnu i srednju školu išla Ines Kozina, koja se dobro sjeća njega i njegove obitelji. Tata mu je bio građevinar, a uvijek je u tim pokrajnim dijelovima oko grada bilo i ponešto da se bave poljoprivredom. On je iz Salopek sela i to je lijepi komad puta pješačenja do škole. Pogotovo recimo zimi, vi znate kako to izgleda u Gorskom kotaru kad padne snijeg, koliko se treba pješačiti, kakvi su ti učenici dolazili. Ako pogledate iz slike negde od 4. razreda gimnazije pa do ovih zadnjih naših proslava, Pero nikad nije stao u prvi red. Nikad se nije gurao napred. Uvijek otraga. Uvijek pritajen, otraga, skroman u zadnjem redu. To je bio Pero. Petar odlazi na Vojnu akademiju, a 1959. godine preuzima svoju prvu dužnost postavši zapovjednikom voda inženjerijskog puka JNA u Trebinju. Njegovi inženjerci izvodili su radove od Dubrovačkog aerodroma Čilipi pa do Brijuna. Iz tog razdoblja potječe i prijateljstvo s generalom Josipom Ignjacom, koji ga je upoznao 1961. godine. U jednom trenutku ispred nas trojice koji smo došli u Trebinje pojavio se jedan visoki sa jednim vojničkim stavom poručnik,
i predstavio nam se. Ja sam poručnik Petar Stipetić, onako odlučno, otresito. U Trebinju je Stipetić upoznao i svoju buduću suprugu Atiju. Tata je došao na prvu službu u Trebinje i bio je podstanar u centru grada sa još jednim ili dvojicom svojih kolega kod mamine tetke. I tako je to valjda krenulo. Ne, mislim, moram priznat da se uvijek smijao i rekao da mamina obitelj baš nije bila oduševljena njenim izborom, ali kako je vrijeme išlo, čini mi se da su ga i prihvatili i zavolili. Uvijek smo ga dočekivali dolasku s tih njegovih terena, škola. Uvijek je bilo veselje, wow, tata se vraća, ko neki najdraži gost. Tako da mi tatu baš nismo imali puno dok smo bili mali. Ali evo, 8 razreda osnovne škole, 5 škola, 4 grada. Mislim da to dovoljno govori o dinamici. Malo ko se može pohvaliti s tako nečim, jel? A ima i anegdota, evo šta da kažem, mi smo tatu ganjali i čekali da nam reže noktiće, jer mama je to koja je sama radila, nije baš. Uvijek je bilo tata, s vrata, noktići. Znači, bili smo mali i jako nam je falio. U toj dobi, da. Petar Stipetić sve više je napredovao u vojnoj karijeri. Završio je sve vojne škole, od više vojne pa do ratne škole. Nakon Trebinja, životni i radni put vodio ga je u Pulu, Zagreb, Karlovac, a te karlovačke dane dobro pamti i Josip Ignac. Ja sam stanovao na prvom ulazu zgrade, on je na 5. ulazu. Moja djeca i njegova djeca su bili frendovi, igrali su se, tako da smo se i posjećivali. Svaki slobodan trenutak provodio je s obitelji. Često nas je vozio, znači sjeli bi u taj naš golfić u komadu, recimo Pula, Trebinje. Vožnja u komadu, nas dvoje smo pjevali od traga cijelo vrijeme. Stipetić se sve više dokazivao kao čovjek za velike stvari. On i njegovi inženjerci posebno su se istaknuli u spašavanju ljudi i saniranju štete nakon velike željezničke nesreće u Zagrebu 1974. Njegov autoritet rastao je i u tadašnjem vodstvu Socijalističke Republike Hrvatske. Stipetić se afirmirao kao načelnik stožera tog Zagrebačkog inženjerijskog puka i afirmirao se i u organizacionom odboru univerzijade, tako da je njemu pripala čast da u svečanoj odori bude na čelu povorke za ukop Vladimira Bakarića i on je nosio njegova odličja. O Petru važio takav glas da je najbolji inženjerac u cijeloj oružanim snagama. I znam kada je bio najavljen njegov dolazak u vojarnu Croatia, tadašnja maršal Tito, tada su se svi ustrašili, maltene gaće su im se tresle. Pogotovo se dobro sjećam generala pokojnog Mile Novakovića koji je tada bio načelnik štaba te 140. brigade Jugoslovenske armije. On se tresao pred njim. Pa me zanimalo kakav je to čovjek kad se bude pojavio. On se pojavio sasvim normalno, izvršio smotor, pregledao sve. Pa sam se pitao zašto su se oni uopće toliko tresli. Vjerojatno imali su neki osjećaj autoriteta kojega je on nametao kao časnik. No, život nije mazio generala Stipetića. Na poslu je često trpio nepravdu. Tako je i za vrijeme službe u Karlovcu smijenjen s dužnosti zbog kritike koju je tada uputio jednom zapovjedniku zbog lošeg stanja u njegovoj postrojbi. Ipak najveći udarac zadobio je 1986. kada je u 21. godini u prometnoj nesreći u Zagrebu poginuo njegov sin Zlatko. To nas je devastiralo. Smrt brata nas je kao da nas je zaustavilo u vremenu i trebalo nam je dosta dugo da normalno krenemo naprijed. Mislim da je tata tu ponio najviši teret. Nije se vraćao unatrag, uvijek je nekako pokušavao
taj pozitivan stav imati prema dalje životu, a vjerujem da ga je to dotuklo. I čudim se da se u biti uspio dići i krenuti snagom kojom je krenuo. A s velikom boli koja ga je pratila do zadnjeg trenutka, Stipetić je nastavio svojnom karijerom. Od 1986. do 1989. bio je zapovjednik obrane Zagreba, a 1989. promoviran je u čin general majora. No samo 2 godine poslije, Jugoslavija se u krvi raspala, a ratni stroj Slobodana Miloševića okupirao je 1/3 Hrvatske. Petar Stipetić imao je kontakte s tadašnjim hrvatskim političkim vrhom već nakon prvih demokratskih izbora 1990. On je surađivao s nama i on je nama dao određene podatke koje su bili značajni za našu obranu. Petar Stipetić je došao 20. donio je te svoje stvari i 21. je sa predsjednikom razgovarao. I predsjednik je rekao da je napisan za njega akt u kome je on pomoćnik moj za kopnenu vojsku. Ja sam rekao, on će biti predsjedniče ujedno i zamjenik. I sam je bio uzbuđen nakon tog razgovora, barem ono što sam ja mogla primijetiti, a predsjednik posebno, jer je samo mi je iskomentirao da to će biti veliko pojačanje, velika snaga i njemu velika pomoć u tada 90-im kada praktički nismo imali ni vojsku, ni iskustvo. No hrvatska javnost ne zna za postojanje plana za likvidaciju Petra Stipetića u vrijeme njegovih dogovora s predsjednikom Tuđmanom. Bilo je nekih budala, idiota, koji su htjeli čak mimo, ja mislim, predsjednika i struktura vlasti legalnih, htjeli nešto provoditi, znate. I oni neki su to i provodili. Ako sjećate, upadali su u stanove, izbacivali ljude, ono. Pa između ostaloga bili su neki organizirani kao trojke da će oni ići likvidirati sve bivše oficire po Zagrebu, mislim. A oni paralelno nisu znali da general Stipetić dogovara obranu i napad neprijateljske vojske, ali čak je i jedan puta da nije bilo njegove ćerke koja ga je pratila u to vrijeme na te tajne sastanke, jedan idiot se bio zaletio pa je prepoznao ćerku. Pa je rekao, sorry, dobro, nećemo. Miroslav Vidović postao je u ratno vrijeme najbliži suradnik generala Stipetića, osoba od njegova najvećeg povjerenja. Ja kao njegov pobočnik, kad pročitate tamo definiciju šta je pobočnik, onda znate da sam mu 24 sata na raspolaganju. Ne samo njemu, već i njegove obitelji, rodbini, prijateljima. Sve sam mu bio. I uopće se ne stidim, čak sam ponosan što sam bio i što je mene odabrao. Da mu ja budem ta desna ruka. Glavni stožer Hrvatske vojske, u kojemu je bio i general Stipetić, u to je vrijeme bio smješten na zagrebačkom Tuškancu. Nakon uspješnih blokada vojarni po zapovjedi glavnog stožera te zauzimanja skladišta i vojarni JNA, Hrvatska vojska se naoružava. Do kraja 1991. godine ima oko 220.000 vojnika i sposobna je za ofenzivne operacije. Prva takva akcija bila je Bilogora u zapadnoj Slavoniji. Prvom oslobodilačkom operacijom Hrvatske vojske zapovjeda Petar Stipetić. Pobunjeničke snage i dragovoljci iz Srbije tada su bili razbijeni. Ja se sjećam jednog razgovora, ne znam kojim putem je do njega došlo, ali na operativnom centru na Tuškancu
nazvao me je, dobio sam vezu sa generalom Uzelcem, Nikolom, komandantom Banja Lučkog korpusa. I upravo kad smo mi isplanirali početak ove operacije, taj je poziv uslijedio i on je molio da se obustave borbena djelovanja, da taj narod se lomi po Papuku i Psunju i da prekinemo sa napadnim djelovanjima. Ja sam mu poručio da ćemo mi za 4 dana doći kod njega u Banja Luku na kavu, uvjeren da smo toliko nadmoćni i sposobni izbiti na rijeku Savu, a ovo za Banja Luku o tom potom. No operacija je iznenada zaustavljena. Tko je to odlučio? Javnosti je i dalje nepoznanica. Snaga Hrvatske vojske koju smo stvorili, koju smo naoružali, pripremili, bila je sposobna da u tom trenutku krene u oslobađanje okupiranih prostora Republike Hrvatske. Svih? Ali, svih, ali uslijedilo je bio plan naš. Sarajevsko primirje i to više na zahtjev Miloševića i Srbije nego na naš zahtjev. TUS odbija ići u Sarajevo i šalje Stipetića, koji je bio dio hrvatske delegacije. Nisam ja dovoljno bio svjestan da se sve to čini radi nekih drugih ciljeva. A cilj je bio da se ratna djelovanja prenesu na prostor Bosne. Bosna je bila ključ problema, iako je, ja ću otvoreno reći, hrvatska politika po meni u tom trenutku pogriješila. Mi smo trebali osloboditi prostore Republike Hrvatske, pa onda vidjeti šta će se dalje dešavati. Ovako smo 4 godine čekali do završnih operacija, do Bljeska i Oluje da bi realizirali ono što smo mogli možda tijekom 1992. i dijela 1993. godine. Ne bi rat trajao 5 godina, nego 2 godine. Šira slika je odlučila da se prihvati Sarajevski sporazum, a Stipetić je bio vojnik koji je isključivo gledao u vojnu dimenziju i s njegove strane je to možda i moglo biti tako, ali s druge strane političke, diplomatske i geostrateške išlo se na potpisivanje Sarajevskog sporazuma. Krajem 1991. dobio je još jednu zadaću, i to od predsjednika Tuđmana, a bio je to odlazak u Gospić i smjena zapovjednika obrane Mirka Norca. Mirko Norac je čovjek koji je bio angažiran u obrani Hrvatske, ali on nije baš puno poznavao niti pravila ratovanja, niti je on imao nekakvo vojno obrazovanje. Tako da je tamo dolazilo do vrlo teških problema, do izazivanja koje nisu trebala. I zato je Tuđman odlučio da pošalje Stipetića da smiri tamo situaciju. On ide dole da smjeni zapovjednike obrane Gospića. Ne, nije smijenjen, on je bio tamo prejak, ali do nas je došla onda jedna vijest da je Norac rekao tko je poslao Stipetića u Gospić. Pa su mu rekli, odnosno general Tuđman. Ministar obrane je uspio da zadrži takav odnos vlasti da može predsjedniku reći da ne treba ga pomicati, neka ostane i neka oba budu zajedno i neka komandiraju zajedno. General Stipetić tada dobiva zadaću koja mu je na koncu ispala najvećom bolnom točkom u briljantnoj vojničkoj karijeri, a to je Bosanska Posavina.
Ja sam učesnik borbenih djelovanja u Bosanskoj Posavini. Izgubio sam Bosanski Brod, ali samo iz jednog razloga. Kad sam otišao i primio dužnost u Slavoniji i kad mi je stavljeno u zadatak obrana Bosanske Posavine, ja nikada nisam dobio operativni cilj. Šta je moje tamo da uradim? Da li da branim, da li da presječem koridor, a ako branim, dokle branim, to mi nikada nije dato. Mislim da je najgori dio bio kad je došao iz Posavine i tad se na njemu vidjelo da je bio je siv, žut, mršav, nikad nije bio debel, tad je baš bio mršav i tad smo se malo brinuli za njega kako će on to sve izgurati. Naš je bio plan da između 4 i 6 prebacujemo preko u Bosansku Posavinu ove snage. Došlo je u Bosanskom Brodu do rušenja mosta i kad sam saznao da su most naši srušili, da ne možemo prelaziti, onda sam to rekao predsjedniku i on je sazvao sastanak i tako dalje i tu smo se raščistili u tome. On je poslušao, ali ova situacija, kaže se, ne može više promijeniti i tako dalje i završila je ta situacija. On je radio na projektu kako će presjeći taj koridor, kako će osjeći današnju Republiku Srpsku sa Srbijom. I 2 put, 3 put je on to pokušavao, svaki put je bio miniran. A zadnji put kad su ga izminirali, onda su tajno preko noći donijeli političku odluku gdje su izvukli dio postrojbi. Ali kad su izvlačili dio postrojbi nisu rekli generalu, pa su zaboravili jednu postrojbu iz Rijeke koja je ostala osječena. Onda je general uzeo nekakav čamac drveni i prešao Savu i išao izvući te ljude, da ih četnici ne pokolju. Vozili smo se ja i gospodin general Stipetić od Đakova za Slavonski Brod, gdje mi je gospodin general Stipetić tako ispričao da ne može da vjeruje da je gospodin Jadranko Prlić došao u posjetu Slavonskom Brodu, a da on kao zapovjednik toga dijela bojišta nije bio pozvan na sastanak. Ja se sjećam da je bilo referiranje kod pokojnog predsjednika Tuđmana i analiza što se desilo sa Posavinom. I izvješće je bilo pripremljeno da je general kriv za pad Posavine, za rušenje mosta, za izvlačenje snaga. Onda je u to vrijeme, mislim, bio ministar Jarnjak. I na tom vijeću, kod pokojnog predsjednika, je Jarnjak rekao, gospodine predsjedniče, nije general kriv. I onda je prestao predsjednik Tuđman napadati generala. Nakon tih riječi Jarnjak. Ono što je kod Petra Stipetića uvijek bio neizostavan detalj, to je cigareta, od koje se nikada nije odvajao. Vozili smo se avenijom Vukovara i za našeg vozila je vozio gospodin general Pavo Miljavac. I u jednom trenutku je zazvonio mobitel gospodinu generalu Stipetiću i javio se kad mu je gospodin general Miljavac rekao, gospodine generale, zapalilo vam se vozilo. Pošto je na vozilu bio šiber, pa je kako smo pušili van, dim izlazio i evo. Uza sve vojne dužnosti koje je obavljao, general Stipetić bio je i jedan od glavnih hrvatskih pregovarača s međunarodnim predstavnicima i pobunjenim Srbima. Dakle, od svih generala koje je Hrvatska vojska imala tada visoko
pozicioniranih, on je bio jedini kojeg je Tuđman slao na pregovore. I imao je o Petru jako dobro mišljenje. Iako Petar nije bio unapređen cijelog rata, a imao je predloga i tako dalje, da se unapredi i trebao je biti unapređen. Pa ja uvijek to govorim i mislim da je pokojni predsjednik njega cijenio vis-a-vis što je i pokojni predsjednik nosio čin generala. I pokojni predsjednik je znao šta je to general. General kao general je osoba koja je bio apolitičan. Nije podržavao ni HDZ, ni SDP, ni HSLS, nikoga. On je se držao struke. I to mnogi ljudi nisu razumjeli generala. A s obzirom da je on u datim momentima druga, treća osoba u državi, jel? Mnogima je značio da je se on priklonio nekome, ali nije, ostao je isti. Imao je on poziva razni. Sjećam se da mi je rekao da je bila lista kod pokojnog ministra Šuška i za učlanjenje u HDZ. On nije se potpisao, nije se učlanio. Onda je to najvjerojatnije jedan od utega koji mu je smetao u životu, što se nije priklonio na jednoj političkoj opciji. General Stipetić i ja smo puno radili, obzirom da sam ja sve zemljovide, sve napadne operacije Hrvatske vojske crtao na razini glavnog stožera, a on je većinu njih zapravo i operativno osmišljavao i sve što je on imao u glavi, sve što je on imao u teoriji, ja sam morao prenijeti na zemljovid. Zapovjednici su ga imali izuzetno dobar odnos prema njemu, jer je bio i vojnik i čovjek. Mislim, on je sigurno bio operativno najjači časnik Hrvatske vojske, pa ja bih rekao čak na ovim prostorima, dakle na cijelom prostoru bivše Jugoslavije. On je tu više navrata dokazao i u Domovinskom ratu. U akciji Bljesak Stipetić je riješio najveći problem. Bio je na ovom pravcu Okučani Novska. Znači na težištu gdje je bilo stvarno najteže. Kad je tu bilo skoro realizacija cilja, prebacio se na Pakrački pravac i preuzeo neposredno zapovjedanje sa onim snagama koje su bili kod Pakraca i tad je on učinio ono što je malo do sada publicirano, da on je svojim djelovanjima zarobio jednu cijelu brigadu na čelu sa zapovjednikom brigade. Predaju se bezuvjetno! U akciji Bljesak izveo jedan od najvećih poteza u svojoj vojničkoj karijeri. Na samom završetku akcije na području Šeovice kod Pakraca stvari su se počele komplicirati za hrvatsku stranu. Tisuće neprijateljskih vojnika i civila nalazile su se na tom području, a mirovni posrednici imali su čak i ideju da to malo područje proglase zaštićenom zonom. U Pakrac po nalogu ministra Jarnjaka odlazi Joško Morić sa zadaćom da tamo potraži Petra Stipetića. Došao sam u Pakrac, tražio, našao, kontaktirao i našao generala Stipetića, pitao ga, Petre, šta nam je činiti? On je rekao onako u onom svom stilu, na svoj način, uopće nije bio impresioniran situacijom, nije bio potpuno miran, staložen, racionalan. On je rekao, ma riješćemo mi to, Joško, ništa, ti ne brini. Po Stipetićevu nalogu, Joško Morić pozvao je belgijskog zapovjednika Pjera Petersa s jednim zahtjevom, predaja vojske pobunjenih Srba. Stipetić daje najprije rok od 1 sata za predaju. Međunarodni posrednici nisu pristajali na Stipetićev zahtjev, misleći da ih nastoji obmanuti, odnosno da blefira. Stipetić je pozvao belgijskog generala da dođe u policijsku postaju. Petar je digao telefon, okrenuo je brojeve neke, ne znam koga je zvao, ne znam ni komu se javio.
provjeravao je a prevoditeljica je stalno prevodila Petersu što Petar zapravo radi. A Petar provjerava jesu li na topničkim položajima, na raketnim položajima, jesu li naša raketna i topnička oruđa spremna i mogu li ispaljivati. I provjerio to na tako jedno 3-4 mjesta i nakon toga je dao zapovjed da se krene sa vatrom. I za nekoliko sekundi iznad naših glava se čulo prelijetanje, čule su se ispaljivanja i prelijetanja projektila. Na što je Peters zgrabio svoju kacigu, onu plavu, njega zamolio da prekine s tim odmah, da odmah prekine. Petar je zvao, prekinulo se vrlo brzo i ovaj je rekao da sad odmah i odjurio je van. Izjurio je van, dogodilo se nakon toga vrlo brzo kontakt, vrlo brzo smo se organizirali, vrlo brzo je išla predaja, bilo je tu nekoliko tisuća ljudi. Nikada se nije utvrdilo kamo su ispaljeni projektili završili. Dan prije početka akcije Oluja, Petar Stipetić bio je u sastavu hrvatskog izaslanstva koje je u Ženevi pregovaralo s pobunjenim Srbima. Oni su na kraju odbili mirovni plan Z4, nakon čega je Hrvatska krenula s Olujom. Odbili su bilo kakve te naše ponude, zahtjeve i ta delegacija njihova nije imala nikakvih ovlasti. Ona je čekala mig Martića, a Martić mig Miloševića i po tome su se i ponašali. Tvrdo su bili ubijeđeni da će oni realizirati svoju državu na tim prostorima. Nakon povratka u Zagreb i izvješća predsjedniku Tuđmanu, Stipetić saznaje da ujutro započinje akcija Oluja, u kojoj on nije predviđen, već je poslan u Đakovo voditi obranu u slučaju napada s istoka. Akcija Oluja je počela, mi smo došli u Đakovo i još usput tako pušimo, uvijek je šef se znao šaliti. Kaže, Branko, čuje, neće mi dugo, kaže, ovdje u Đakovu, kaže, izlaće nas zvat nazad, kaže, sutra ćemo se mi vratiti nazad. I dok su hrvatska vojska i policija postizali uspjehe u sektoru Jug, u sektoru Sjever, na području Banovine, događaji su se razvijali jako loše za hrvatske snage, kojima je zapovjedao general Ivan Basarac. Hrvatska je vojska izravnim napadom krenula na Petrinju, no srpske snage pružile su žestok otpor i prisilile hrvatske snage na povlačenje, uz velike gubitke u tehnici i ljudstvu, a poginuo je i jedan od zapovjednika, Predrag Matanović. Bio sam zapovjednik taktičke skupine i u samoj pripremi provedbi akcije više puta je, rekao sam, preko 10 puta su planovi mijenjani, vjerojatno s ciljem obmane neprijatelja, a mislim da smo tu dijelom dobrim i sami sebe, ja bih rekao, doveli u položaj da nismo znali u svakom trenutku što se zbiva zbog promjene i ljudi i vremena. Sve planirane snage, tvrde sudionici najkrvavije bitke u Oluji, nisu došle u akciju. U jednoj varijanti je bila i snage iz Slavonije, pojačana bojna gardijska sa tenkovskom satnijom iz Osijeka. Mi smo ih ovdje dovodili i išli smo na zapovjedna izviđanja i nije se plan ostvario. Bili su iz Virovitice također promišljanja da ide 81. gardijska bojna za pojačanje i da djeluje upravo na ovom smjeru djelovanja, kako bi brigada djelovala onda jedinstveno. Ništa se od toga nije desilo. Prije nego što je smijenjen s mjesta zapovjednika zbornog područja Zagreb, general Stipetić uvježbavao je akciju oslobađanja Banovine i Pounja. Zadaća i zamisao generala Stipetića je bila da se na onom glavnom, onom pomoćnom smjeru gdje smo bili od Mošćenice prema Petrinji, da se tamo fingira napad, da se tamo vrši pritisak, ali da ove glavne snage dođu i dovedu Petrinju u poluokruženje. Osobno mislim da ne bi bilo toliko žrtava da je on prvi dan rukovodio s operacijom. I vjerojatno bi on rekao, ne možete vi oduzeti meni postrojbe koje su planirane, odvući ih tamo u Knin kad su one tu planirane. Dakle, Knin će pasti, to je neupitno, jer je bilo tamo dosta snaga. Ali ovdje ne možeš oslabiti i ostaviti Banovinu, to je veliki prostor, samo na jednu profesionalnu postrojbu, to je 2. gardijska brigada. I nju onda podijeliti, jer je morao podijeliti na 2 smjera, što je van svih pravila borbene uporabe
brigade i postrojbe. Već prvog dana Oluje iz Zagreba Stipetiću u Đakovo stiže hitan noćni poziv da se vrati nazad i preuzme zapovjedništvo u sektoru Sjever. Predsjednik Tuđman mu osobno uručuje odluku o smjeni Ivana Basarca i njegovu postavljanju na zapovjedno mjesto. Pri tome je u tolikoj mjeri predsjednik bio odlučan da se smjeni Basarca, a postavi upravo Stipetića, da je Stipetić u pratnju poslao načelnika uprave vojne policije Matu Laušića i vojnu policiju da u slučaju bilo kakvoga nesporazuma između Basarca i Stipetića vojna policija reagira na način da Basarca uhiti i makne iz prostora. On je gospodinu Basarcu rekao neka ostane tamo s nama i neka dovrši tu akciju, samo što nema više nikakvih zapovjedi ni ovlasti da rukovodi akcijom. Tu večer kad je došao, pozvao je zapovjednike, snimio je stanje bojišnice. Ja sam bio prisutan na tom sastanku, svi zapovjednici su došli. Izdao im je zapovjed da izvrše zapovjed ono što su oni trenirali dok je on bio zapovjednik zbornog područja Zagreba. To je moje zborno područje, Zagrebačko zborno područje. Ja sam zapovjedao 2,5 godine. Ja sam znao i sve vojnike i sve dočasnike i časnike. I ti ljudi, kad sam se ja pojavio, su me poslušali. Ja sam izvršio samo manja prestrukturiranja snaga, pomjeranja na određene pravce tijekom noći i ujutro naredio opći napad po ranije uigranim metodama. I išlo je ko po loju, što nam se kaže. U 7 sati ujutro pada Petrinja, oslobađamo znači Petrinju, u 12 sati mi smo u Kostajnici, u 8 navečer mi smo i u Glini. Negdje popodne presjekli smo i komunikaciju Glina, Dvor na Uni i približili se Dvoru da bi sutradan već bili upali u Dvor. Doduše bili smo izbačeni, ali smo ponovili napad i ovladali Dvorom i time definitivno okončali postojanje okupiranih prostora i okončali Oluju kao operaciju. Tu kod Maje smo nakon 3 dana borbenog djelovanja presjekli komunikaciju Glina, Dvor i stvorili uvjete da dođe do predaje korpusa Kordonskog. Pozdravi baku Dragicu. Baku Dragicu. Nije ništa, ali još čekam taj odgovor u vezi sa helikopterom. Dođu dobro, ako ne dođu, opet dobro. A čekate ih cijeli dan, imate volje čekati? Nećemo cijeli. Vrlo kratko. U početku Srbi nisu htjeli se predati. Izmišljali su da li će se predati Umproforu, da li ovako, da li onako. I tako da je to trajalo natezanje dosta dugo. I onda gospodin general je rekao Umproforcima, ako ne predaju se Hrvatske oružane snage, krenu dalje u akciju. Moraju se predati, ne mogu pobjeći nigdje. Znam da mi je stalno govorio, molim te čuvaj, nemoj da se desi glupost. Sad je najopasnije. Sad dolazi do opuštanja. Naši kada saznaju da su ovi predali, onda nam se može desiti neka glupost i ćemo kasnije odgovarati. On je to mirno, staloženo, vojnički podnosio i pokušavao utjecati na svoje zapovjednike da i oni tako ponašaju se. Jedan broj časnika, visokih časnika naše vojske, nije imao strpljenja i nije mislio da tu treba išta sad taktizirati i pregovarati, nego da sa nekoliko raketno-topničkih udara ih treba naprosto prisiliti da se predaju. Ja sam pisao, moram vam reći, 3 puta ugovor o predaji, jer uvijek sam zaboravio nekakvu bitnu rečenicu, pa između ostalog sam zaboravio i staviti u ugovor o predaji da ćemo ostaviti njihovim časnicima, dočasnicima i policajcima 100 pištolja kako bi oni pravili red i mir u svom prostoru gdje se bilo smještena vojska i civili. To je, opet ponavljam, cirka svojih 50.000 oko Topuskog
je ovdje u pravcu Gline. Sve smo mi to stavili u ugovor i sutra dan ujutro, negdje oko 9, pola 10, na jednoj slici policijskog vozila, tu nedavno od 500 metara na livadi, su potpisali sa hrvatske strane general Stipetić, Vlado Hodalj i moja malenkost. S njihove strane Čedo Bulat, Tošo Pajić i, vjerujte, ne sjećam se prezimena, neki političar. I Umprofor je stavio paraf na taj ugovor. 8. kolovoza zbio se događaj za povijest. Generalu Petru Stipetiću predao se 21. kordunski korpus vojske takozvane Republike Srpske Krajine, koji je imao više od 5000 vojnika. Na čelu korpusa bio je pukovnik Čedo Bulat. Podneo je jedan lijep prijavak, čisto vojnički, prišao strojnim korakom, pozdravio, ja ozdravio, predao prijavak, čestitao Hrvatskoj vojsci na pobjedi. Evo, predajem vam 21. kordunski korpus i čestitam Hrvatskoj vojsci na pobjedi. To su bile njegove riječi. Tako je predajom kordunskog korpusa nakon 4 dana završila operacija Oluja, kojom je nakon 4 godine postojanja poražena paradržava Republika Srpska Krajina. Tamo bilo dosta naroda, skupilo se i gospodin general je stavio na stolci i jednostavno je rekao ljudima, ljudi, pa kud ste krenuli, kud idete? Tu su vaše kuće, tu ste rođeni, tu vam je sve, trebate se vratiti svojim kućama. Na šta je neko iz tamo tih ljudi pitao da li nam garantirate vi za živote. I na šta je gospodin general odgovorio da, slobodno se vratiti, neće vam niko ništa. Ja sam smatrao svojom obavezom da bi zaštitio to civilno stanovništvo, da je red da ih pozovem da se vrate svojim kućama. Oni to nisu poslušali i otišli su za Srbiju. Da li je to meni zamjereno? Ne znam, ali nisam dobio nekakve ovacije posle te pobjede na Baniji i ostalo je to tako. Pomalo u sjeni svih ostalih događanja i opće euforije i pobjedničkog slavlja koje se tih dana dešavalo. Ni za vrijeme rata, ni nakon njega, sve do kraja svoga života, nije zaboravio svoj rodni Ogulinski kraj. Imao je kuću u mjestu Sabljaci. On je ovo jako volio. Em je volio taj svoj gradić, a em je posebno volio to jezero, tu vodu i to zelenilo i mislim da je ovdje bio najsretniji. Vuklo ga je nešto to. Išli smo zajedno dosta u ribolov, volio loviti pastrve i jedno kaj je zanimljivo oko njega bilo. Kod pastora kad se lovi, znate, stalno morate biti u pokretu. I onda je došli, konstatirali, veli, ako bi ja išao više puta ovak s tobom u ribolov na pastrve, možda bi se i odlučili pušiti. Ali inače, kad bi je biral loviti pastrvu i štuku, štukom da je bila prioritetna. Ne znam zašto, ali štuka je i volili jesti, a i volili loviti. Nije to nekako bilo dogovori specijalni, spontano bi on znao doći, tu smo malo sjeli, malo si popili kavicu, on otpušio koju cigareticu svoju. Šta ima u vrtu? Naš vrt je ovakav, naš je ovakav, jako je volio svoj vrt isto obrađivati. Gledajući, naši prijatelji jako su ga poštivali isto. Kad bi on došao, idemo ga upoznat, daj ga pozovi, onda bi on došao pa se s njima upoznao. Bilo nama je lijepo. Žao nam je što smo takvog prijatelja izgubili. Jako nam je žao. Iako je bio ratni pobjednik, hrvatski ratni general nije uspio od države dobiti stan. Živio je skromno u istom stanu od 1981. godine u Zagrebu.
Međutim, u trenutku kada je pitao kakve su mogućnosti i da li se to može izrealizirati, onda je ispalo da za njega nema novaca, baš tako je bilo rečeno, da za njega nema novaca. I onda smo rekli, gle tata, dosta toga, nema nerviranja, dobro je ovako kako je, živi smo, zdravi smo. Godine 2000. odlukom predsjednika Stjepana Mesića, Petar Stipetić je napokon postao ono za što je bio davno predodređen, načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske. Bio je patriot, bio je maksimalno angažiran u obrani svoje domovine, ali je bio i profesionalac i znao je kako se to treba raditi. Njegov mandat načelnika glavnog stožera obilježili su i sukobi s tadašnjim ministrom obrane Jozom Radošem. On je bio dobar čovjek, dobar vojnik, bio je hrabar, on se nije ustručavao čak ni u političkim odnosima tada reći što misli. Mislim da je to čak činio i u vrijeme predsjednika Tuđmana, što je bilo onda još teže nego nakon 2000. godine. U to je vrijeme izbila afera o prisluškivanju generala Stipetića. Njegov najbliži suradnik Miroslav Vidović smatra to još jednim dokazom kako su suradnici ministra Radoša radili protiv načelnika glavnog stožera. Bišćan kao načelnik sigurnosne informativne službe, on je radio prosudbu i protuobavještajni dokumenat u kojem je na čelu bio obrađen general Stipetić. Ja sam dobio jedan primjerak. Da su takve gnjusne stvari napisali u tom dokumentu za generala, oni su izmislili nekakve veze prema Beogradu. Onda smo Bišćana 2-3 put pozivali u kabinet i smo ga pitali da li je to istina, gdje je dokument, ali Bišćan nije znao da mi imamo dokument u kasi. Nakon, 4. 5. puta, kad je došao u kabinet, ja sam otišao u kasu i doneo dokument i bacio pred njega. Šta je ovo? Čovjek je probio znoj, ispričava se kao da nije znao. Mislim, o čemu pričam? Kako nisi znao, jel? A radili su to po njegovom nalogu. Radilo se naime o redovitoj sigurnosnoj provjeri za koju ja nisam niti znao. Dakle, sigurnosne službe ministarstva sigurnosno provjeravaju neku kategoriju visokih časnika, uključujući načelnika glavnog stožera. Taj problem sigurnosnih provjera u Hrvatskoj postoji generalno, tako da se recimo ministri ne provjeravaju, što nije logično. Nismo uspjeli raditi taj sustav. Prvi put to doznajem na saborskom odboru kada to general javno iznosi pred saborskim zastupnicima, što je za mene bilo vrlo šokantno. A onda je snažno odjeknula vijest o pismu koje je potpisalo 12 generala, 7 aktivnih i 5 pričuvnih. Među potpisnicima bio je i tadašnji Stipetićev zamjenik, general Damir Krstičević. Reakcija Stjepana Mesića bila je munjevita. Umirovio je aktivne generale. Ja sam saznao za to pismo onda kad se već s mene desile. Iako sam bio načelnik glavnog stožera. Ja pomalo zamjeram predsjedniku Mesiću što me nije upozorio. Molim, izvršite pregled. Prijavu dao pukovnik Mladen Mikolčević. No najveći potres u ljeto 2000. izazvala je objava informacije da je Petar Stipetić haški osumnjičenik za zločine u Medačkom džepu, Bljesku i Oluji. Miroslav Vidović je zajedno sa skupinom časnika mjesec dana radio na prikupljanju dokumenata koji će se koristiti za Stipetićevu obranu. Ja sam tada brigadira Lovrić, ja mislim da je bio brigadir Lovrić, poslao u Rijeku da ide potražiti dokumentaciju Medačkog džepa. Zašto sam ga poslao u Rijeku? Zato što u ratnom planu nismo našli ni jedan dokument o Medačkom džepu. I onda je Drago Lovrić otišao u Rijeku i vratio se i donio dokument koji je potpisao general Crnjac kao zapovjednik zbornog područja, da je uručio Domazetu kompletnu dokumentaciju.
mi je nismo našli i onda smo znali da nešto tu smrdi, jel? Da nije to baš tako. I počeli smo čeprkati, onda smo našli nekakve analize koje je provodila vojna policija, pa nešto SIS i posebna skupina i onda smo počeli to skupljati, jel? Sva sreća da u tom momentu ima ljudi koji su drugačije razmišljali, bez obzira što se desilo u Medačkom džepu. Jedan od časnika je sačuvao ratni dnevnik iz operacije Medački džep. Vidjeli smo da nema dokumenata, nešto da se malo pripremimo. Ja sam sjeo jedno popodne u auto, ošao u Rijeku i uzeo taj ratni dnevnik i doneo ga u sef kod generala, stavio i nisam nikome govorio za taj ratni dnevnik da ga imamo, jer čekali smo, ako ga budu napadali za Medački džep, da iz njega se sve vidi ko je zapovjedao, ko je radio, ko je izdao zapovjedi. I da nije bilo toga ratnog dnevnika, ja odgovorno tvrdim, a provjerite i pitajte generala Ademija, on bio osuđen. General Ademij. Jer su mu pojedine strukture iz Hrvatske toliko napakirale, pa su između ostaloga htjeli uvući Peru, koji je išao samo po nalogu Bobetka da izvuče snage na taj način koji je već to rečeno 1000 puta, di čak i Bobetko imao nekakve fiks ideje kad je potpisivao pred UNPROFOR-om Pero taj ugovor o izvlačenju, kad mu je rekao Bobetko, ja to ne bi nikad potpisao, a onda mu je rekao Pero, pa koji ste vi generalni čovjek, vi meni dajete zapovjed da ja izvršim koje vi ne bi izvršili. Mislim. U ožujku 2001. pola godine nakon objave informacije da je haški osumnjičenik 2 dana je u Zagrebu davao iskaz haškim istražiteljima. Bilo je dosta iscrpljujuće, naporno, izdržali smo i nadam se da možemo biti zadovoljni. Da general nije bio načelnik stožera, čak bi ga možda i osudili za nešto. A znate zašto? Jer se ne bi imao čim braniti. 30. prosinca 2002. godine, s navršenih 65 godina, odlukom tadašnje ministrice obrane Željke Antunović, general Petar Stipetić otišao je u mirovinu. Nije to bilo njima drago. Nije ni meni iskreno i najiskrenije duboko u srcu bilo drago, ali tako je trebalo biti. Što se tiče generala Stipetića, on je bio uvijek vojnik i kao vojnik reagirao je i tada. Ma gdje on je napisao da je njega vječno štitila služba, jel, misleći na mene, jel? Ali to mi je posao bio. A gledajte, nijednu kardinalnu grešku general Stipetić nije napravio ni u Domovinskom ratu, ni u mirnodopsko vrijeme. U tom ambijentu, u to vrijeme u kojem smo živjeli i radili, on bio oficir s ružom, ili oficir i džentlmen, ili oficir s petljom, ili časnik sa strategijskom vizijom. On je čovjek kojega je i neprijatelj poštovao.